Sad su se ti počela dolaziti k meni. Jesam. Htjela sam te upoznati. Htjela sam da se spližimo, da me na neki način zavoliš. Ali što sam više dolazila, ti si me sve više odbacivala. Pa što sam mogla? Nakon svega što sam vidjela, što sam znala... Pravo, točno kako si govorila. Podsjećala sam te na Helenu i to je istina. Grozne stvari sam radila, ali iz očaja. Nisam znala kako drugačije. Moja curica. Moje predivne curice. Odrasle žene, a? Kako sam mogla biti tako naivna? Ja sam znala da je Tilda nešto napravila, osjećala se na porodu, da nešto nije u redu. Ja sam nikakva mama. Nisi znala. Tilda nas je sve prevarila. Ali sad sam tu. Sve tri smo tu, konačno. Već jesmo. Opetar. Htjela sam da prvo vi sastate. Vlizat.